Riznica Božjih obećanja. 25. rujna. Žrtva je prihvaćena. Tekst. Kad bi htio Bog da nas ubije, ne bi primio iz naših ruku žrtve paljenice ni dara, niti bi nam pokazao svega ovoga, niti bi nam sad objavio takvih stvari. Suci 13, redak 22. Komentar. Ovo je vrsta obećanja koja je izvedena logikom. Ovo je zaključak koji je potpuno izvučen iz utvrđenih činjenica. Bilo bi nevjerovatno da se Jehova objavio Manoji i njegovoj ženi sa objavom da će im se roditi sin, a da u srcu ima želju da ih uništi. Žena je dobro zaključila, i mi ćemo učiniti ispravno ako slijedimo njen zaključak. Otac je prihvatio veliku žrtvu na Golgoti i objavio je da je sa njom zadovoljan. Kako bi sada mogao biti zadovoljan da nas ubije? Čemu zamjena, ako pokajani grešnik i dalje mora da propadne? Prihvaćena Isusova žrtva zaustavlja strah. Jehova nam je ukazao na naš izbor, naše usvojenje, naše sjedinjenje sa Kristom, naš brak sa ljubljenim. Kako bi nas onda sada mogao uništiti? Ova obećanja su prepuna blagoslova koji čine nužnim naše očuvanje za vječni život. Nemoguće je za Jehovu da nas odbaci, a ipak ispuni svoj zavjet. Prošlost nas je u to uvjerila, a budućnost će nas uvjeriti. Nećemo umrijeti, nego ćemo živjeti, jer smo vidjeli Isusa i u njemu smo vidjeli Oca, kroz prosvjetljenje Svetog Duha. Zbog tog pogleda koji život daje, mi moramo živjeti vječno.